Sada kada smo čuli nešto više o povijesti lansirne rampe, vrijeme je da vam pokažemo kako smo ju rekonstruirali. Mi smo to odlučili napraviti u igrici Minecraft, budući da nam se to činilo kao najbolja ideja. Prvo smo krenuli od samih temelja. Prizemlje smo odlučili napraviti od sivog betona kojeg smo učvrstili debelim, isto tako betonskim stubovima u moru. Prizemlje smo odlučili iskoristiti kao veliko nogometno igralište. Sa svake strane terena postavili smo tribine za gledatelje, a iza obje strane golova izuzetno čvrsto staklo koje sprječava da lopta ode u more ili općenito van terena. Kao što ćete to vidjeti na ostalim katovima, tako smo i na ovom napravili jednu odskočnu dasku za skakanje u more. Prije nego li se popnemo na prvi kat, voljeli bismo vam pokazati mol kojeg smo napravili. On se nalazi na zapadnoj strani zgrade, a do njega vode stepenice koje upravo vidite. Na molu se nalaze stepenice kako bi se ljudi mogli popeti nakon skoka u more, ali i nekoliko malih čamčića za one koji žele veslati. Mol je naravno učvršćen duboko u moru uz pomoć izdržljivih drvenih stubova. Sada kad smo predstavili prizemlje, možemo se popeti na prvi kat. Vidimo da je kat podijeljen na dva dijela, na teretanu sa zapadne strane i košarkaško igralište sa istočne strane. U teretani gosti mogu podizati utege, trčati na pokretnoj traci, udarati boksačku vreću, vježbati s medicinkama te čak vježbati svoje borilačke sposobnosti u ovom ringu. Igralište je čvrstim stubovima ograđeno kako lopta ne bi izlazila van te kako ne bi smetala gostima koji su došli u teretanu. Osvjetljeno je jednostavnim svjetlima koje su postavljena na stropu i koje su zaštićene od potencijalnih udara lopte. Ovaj kat također ima odskočnu dasku. Završivši s ovim katom, možemo prijeći na predzadnji kat na kojemu također ne manjka zabave. Ovdje se pak nalazi tenisko igralište. Pored njega se nalaze klupe kako bi se igrači mogli odmoriti za vrijeme pauza i naravno stolica za suca. Budući da strop zaklanja svjetlost na jednom dijelu, ostavili smo osvjetljenje i to ugrađeno na samome terenu. Kako i na svakome do sada, tako i na ovome katu se nalazi odskočna daska, predzadnja u ovoj zgradi. Kako bismo vidjeli završnu skakaonicu, moramo se popeti na sljedeći i posljednji kat. Na ovom katu se, osim velike završne skakaonice, nalazi i kafić gdje svi gosti mogu doći kako bi se odmorili i popili hladni napitak. Nadamo se da vam se rekonstrukcija svidjela te vjerujemo da bi ovakav projekt obogatio Rijeku i privukao turiste.